U Zrinjsko maksimalan oprez i koncentracija pred uzvratni susret sa Slovanom iz Bratislave, jer ulog je ogroman. Po prvi put u povijesti BiH nogometne premijer lige, jedan klub ima dobre izglede izboriti skupinu od nekih evropskih natjecanja. Ipak infrastruktura na našim stadionima nije zadovoljavajuća, a samo 4 stadiona imaju status treće UEFA-ine kategorije. To su Grbavica u Sarajevu, Bilino polje u Zenici, Pecara u Širokom Brijegu, te od ove godine stadion Zrinjskog u Mostaru. S druge strane, nijedan od njih nema status najviše četvrte kategorije koja je potrebna za fazu po skupinama evropskih natjecanja. Stoga je logično pitanje gdje bi klub iz Mostara igrao svoje domaće utakmice ako ostvari ovaj povijesni uspjeh. Morali smo napraviti velike preinake. Tu smo uložili jako veliki napor da bi dobili kategoriju 3, što znači da smo za javnost da zna. Zbog toga smo utakmice protiv Tobola i Slovana mogli igrati u Mostaru. To nije bio slučaj, morali bi tražiti neki alternativni stadion. Dakle, već smo sretni zbog toga što smo uspjeli. Skupna faza je jako veći zalogaj. Ipak UEFA je u prošlosti na brojnim primjerima pokazala kako zna progledati kroz prste klubovima, ako nijedan stadion u toj državi ne zadovoljava tražene kriterije. Mostarskom klubu učinili su velike napore u proteklom razdoblju kako bi stadion pod Bijelim Brijegom dobio status treće kategorije i kako bi svoje evropske utakmice u predkolima mogli igrati pred svojim navijačima, iako u znatno smanjenom kapacitetu. Napore čine i dalje kako bi po eventualnom plasmanu u skupinu konferencijske lige i dalje mogli igrati na svom stadionu. Ovog smo ljeta završili toalete, dakle to je bio veliki projekat za nas. Ranije smo osigurali brojčanike na ulazima, video nadzor, popravljena je rasvjeta, dakle ako se nekad sjećate, utakmice nisu bile uvijek u večernjem terminu, sada je to sve 4 evropske utakmice igrali u 20 ili 21 sat. Tu pravilniku stoji da mora kategorija 4 je stadion sa minimalno 8000 sjedećih mjesta. Zbog evropskih utakmica, sada da ne trećem gledatelje svim tim pravilnicima, mi možemo imati samo donju tribinu u full kapacitetu, to je oko nekih 5000 sjedećih mjesta. Bilo kako bilo, u Zrinjskom je sada fokus na četvrtak, dok u međuvremenu inspekcija iz UEFA pregledava stadion. Cilj je prvo ostvariti uspjeh na terenu, a tek nakon toga iz krovne evropske kuće nogometa dali bi konačnu riječ o tome gdje bi igrali domaće utakmice u skupini.